U Tramošnici u susjednoj Bosni i Hercegovini održana je najavna konferencija 9. memorijalnog boksačkog turnira Marko Bošnjak, koji će se održati ovoga vikenda. Ove godine sudjeluje 10 reprezentacija s vrlo jakim sastavima, stoga će gledatelji moći uživati u vrlo kvalitetnim mečevima. Kod ovako velikog turnira organizacija je bitan faktor. Dobre pripreme su pola posla, nije lako da sve se to organizira. Spomenimo kako je Marko Bošnjak, u čiju se čast organizira ovaj memorijal, 1977. sa svojih 19 godina bio najmlađi prvak Jugoslavije u teškoj kategoriji. A prostor nekadašnje države uvijek je davao izvrsne borce koji su vrlo visoko kotirali u borbi za medalje na svjetskim i europskim natjecanjima. Bilo je mnogo olimpijskih medalja, svjetskih medalja sa tih prostora i tada je bilo ko postane prvak Jugoslavije te da je imao vrlo velike šanse da osvoji međunarodnu medalju na europskom, na svjetskom prvenstvu, jer tada iz tih 6 republika sa svih prostora su bili dobri borci. Najveća zvijezda ovogodišnjeg izdanja zasigurno je Gabriel Veočić, koji je osvojio srebrnu medalju na europskim igrama, što mu je osiguralo vizu za olimpijske igre u Parizu sljedeće godine. Mladom nadarenom hrvatskom boksaču ovo će ujedno biti prvi mečevi od Krakova i europskih igara. Sama riječ da će biti 12-13 država europskih, to je sama riječ koliko će biti jak turnir i evo, nadam se što boljoj kvaliteti mečeva i nadam se da će biti što boljih mečeva kako bih ja pokušao ući što bolju formu sad pred olimpijske pripreme. Pripreme za Pariz neće biti ni malo lagane jer Veočića očekuje nekoliko jakih turnira poput Grand Prix-a u Zagrebu i Balkanskog prvenstva. Osim toga, kao dio reprezentacije 2 puta će putovati na Kubu, gdje će također odraditi dio priprema za olimpijske igre. A koliko daleko Veočić može u francuskoj prijestolnici? Nadam se medalji, to je san i ostvarenje svakog sportaša, i u prva stepenica ostvarenje sna sam uspio, a to je kvalificirati se na olimpijske igre, a sljedeće medalja, ako ne na ovim, na sljedećem olimpijskim. Mečevi na 9. memorijalnom turniru Marko Bošnjak na rasporedu su u subotu i nedjelju s početkom u 19 sati, a gledatelje bi mogli vidjeti 15 mečeva na dan. Najbolja pozivnica da se svrati u Tramošnicu i pogleda ovaj boksački spektakl zasigurno je Gabriel Veočić, hrvatski putnik na olimpijske igre i europski viceprvak. Dobre borbe bit će zagarantirane ne samo ljubiteljima boksa, nego i neutralnim gledateljima. Dea Lasić napušta mjesto predsjednice uprave Cibalije. Najnovije su to vijesti iz Genšerove 10B. Predsjednica na odlasku u klubu će biti sve do imenovanja svoga nasljednika, ali i završetka procesa dokapitalizacije koji ide prema svom planu i programu. Kako je izjavila za lokalni portal, svoju karijeru nastavit će u pravosuđu, ali će i dalje ostati u nogometu. Radit će kao disciplinski sudac, delegat te dopredsjednica nogometnog središta Vinkovci. Početak sezone je za 15 dana, a Cibale je u samu završnicu priprema, a vrlo izvjesno i u sami start prvenstva ulazi s pitanjem tko će doći i preuzeti vrući stolac predsjednika kluba i u kojem smjeru će odvesti klub. Bilo kako bilo, predstojeći dani bit će vrlo zanimljivi, a vinkovačka javnost i navijači s velikim nestrpljenjem čekaju ime novog prvog čovjeka Cibalije.